Idemo uživo do Beograda gdje nas čeka kolegica Ana Mlinarić. Ana, nakon tragičnih ubojstava, prosvjeda desetaka tisuća ljudi na ulicama, večeras ovaj Vučićev intervju na Happy-u čekao kao nešto bombastično, ali izgleda da mu je to bila samo još jedna prilika za politički obračun. Da, tresla se brda, rodio se miš kao već nebrojeno puno puta u slučaju Aleksandra Vučića. Doista histerija je vladala na režimskim medijima cijeloga vikenda. Najavljivala se ostavka vlade, njegova ostavka ili ostavka i vlade i njega. To bi značilo da Srbija u ovom trenutku, nakon ovih nevjerojatnih, nezapamćenih tragedija, ide na izbore. Vidimo da se to nije dogodilo. Jučer je najprije 43 minute gostovao na javnoj televiziji. Sada više od sat vremena, evo, traje taj intervju. Čini mi se da je još uvijek u tijeku, tek pred kraj postavljena su mu ova ključna pitanja i čini se ništa od izbora koji su se toliko pompozno najavljivali. Još jednom, Aleksandar Vučić izmanipulirao je političku situaciju, skrenuo pažnju, ono što je najžalosnije ovih dana, skrenuo pažnju sa samih žrtava i ovih tragičnih događaja i obračunao se, ja bih prvenstveno rekla, sa onim građanima koji ga ne podržavaju, iako je danas ovo bio prvenstveno prosvjed za bolje društvo. Nikoga tamo nismo sreli ko podržava Aleksandra Vučića. Većina ljudi smatra da je Aleksandar Vučić također proteklih godina pridonjeo atmosferi u društvu, a posebno su kritični bili prema tome kako se on i vlada Ane Brnabić ponijela prema ovoj tragediji. Niti on, niti premijerka nisu došli na lice mjesta i upisali se u knjigu žalosti, a iz Brnabićkine vlade to su učinila samo dva ministra. Ana, bila si danas na ovom velikom prosvjedu, izgledalo je kao da je doslovno cijeli Beograd na ulici, deseci tisuća ljudi koji traže Srbiju bez nasilja, traže promjene. Što žele da se točno promijeni? Pa prvenstveno smatraju da je veliki generator nasilja televizija, traže ukidanje reality programa na dvije televizije, Pink i Happy TV, ali isto tako kažu to nasilje, ta netrpeljivost unutar društva i krive vrijednosti generiraju se i kroz politiku. Jedna gospođa danas mi kaže, uopće ne znam kad smo postali društvo u kojem su kriminalci popularni, a u kojem se na društvenim mrežama samo tako maše sa oružjem, i to je nešto što je opće prihvatljivo. Tražili su i ostavke Aleksandra Vulina, šefa sigurnosno-obavještajne agencije, ostavku ministra policije, i rok su za to vladi dali do petka. U petak onda najavljuju novi prosvjed. Samo za kraj kratko, Ana, oni su, sama si rekla, najavili da će Srbija stati ako ne udovolje njihovim zahtjevima, već je sada jasno za zahtjevima neće odgovoriti. Hoće li stvarno Srbija onda u petak stati? Vrlo je teško to reći, već je bilo slučajeva kada se okupljao i veći broj ljudi. Opet, ova situacija je posebna po tome što su ove tragedije doista dirnule svakog građanina. Vidjet ćemo, odnosno vlada vrlo vjerojatno neće odgovoriti i neće prihvatiti zahtjeve, ali vidjet ćemo može li sada se generirati dodatno nezadovoljstvo građana i može li u petak ovaj prosvjed na ulice privući još više ljudi. Hvala Ani Mlinarić koja nas je izvijestila o situaciji u Srbiji.